Dobro večer. Suho je većinom sunčano vrijeme ovog vikenda pogodovalo je raznim aktivnostima. Neki su ga iskoristili za opuštanje, a drugi pak za radove na otvorenom. Jesen nas ovih dana, osim mnogim plodovima i bojama, uveseljava ugodnom toplinom. Tjedan pred nama i dalje će biti u znaku iznad prosječno toplog i većinom suhog vremena. No sutra će ipak nad naše predjele stići malo više oblaka, osobito nad zapad zemlje. Naime, do srednjeg će Sredozemlja stići bivši uragan Leslie, te će s juga do nas stići malo vlažniji zrak. Na zapadu Europe pozornost će privlačiti i oslabljeni uragan Michael, dok će na istoku kontinenta i dalje vladati stabilna anticiklona. Na istoku Hrvatske i sutra prevladavajuće sunčano vrijeme. Ujutro će mjestimice, uglavnom u Posavini, biti kratkotrajne magle. Vjetar slab do umiren, jugoistočni. Jutarnja temperatura zraka od 5 do 9, a najviša dnevna između 20 i 23 stupnja. U središnjoj Hrvatskoj pretežno sunčano, ujutro ponegdje s maglom, ponajprije na Karlovačkom i Sisačkom području, a poslijepodne umjerenom naoblakom. Vjetar slab ili tiho. Najviša dnevna temperatura zraka neznatno niža od današnje, uglavnom između 19 i 21 stupanj. Na zapadu zemlje prije podne barem djelomice sunčano. Po kotlinama Like i Gorskog kotara ujutro i uz maglu. Poslije podne i navečer oblaka će biti sve više, a ponegdje može nakratko pasti i malo kiše. Vjetar slab, podno Velebita ujutro umjerena bura, a danju na otvorenom moru jugoistočni i istočni vjetar. Jutarnja temperatura zraka od 4 do 8 u gorju i unutrašnjosti Istre, a duž obale i na otocima između 13 i 17. Najviša dnevna od 16 u Gorskom kotaru do 23 uz more. Na srednjem Jadranu i unutrašnjosti Dalmacije promjenljiva naoblaka, pri čemu će prije podne biti više sunčana vremena, a poslije podne uz povremeno više oblaka moguća i mjestimična kratkotrajna kiša. Ujutro uz obalu buron, potom vjetar slab promjenljiva smjera, dok će na otvorenom moru puhati jugoistočnjak. Najniža jutarnja temperatura u unutrašnjosti Dalmacije od 6 do 12, na obali i otocima između 15 i 18. Najviša dnevno 23 do 26 stupnjeva. I na jugu će vjetar biti uglavnom slab, ujutro burin, a danju na otvorenom moru jugoistočnjak, pa će more biti mirno ili malo valovito. A uz prevladavajuće sunčano vrijeme najviša će dnevna temperatura biti od 24 do 27 stupnjeva. Povremeno umjerene naoblake bit će na Jadranu i utorak, a zatim će u srijedu i četvrtak prevladavati sunčano vrijeme. Vjetar će biti većinom slab, tek će u srijedu u Dalmacije mjestimice puhati umjeren sjeverozapadnjak. Temperatura zraka neće se znatnije mijenjati i bit će i dalje toplije od uobičajenog, kao i na kopnu gdje će noćna i jutarnja svježina, mjestimice i magla biti podsjetnik na doba godine. No nakon razilaženja magle, koje se mjestimice može zadržavati i dio prije podneva, prevladavat će sunčano vrijeme. Ugodan vam nastavak večeri.